Prije nego što išto kažem, želio bih vas pozdraviti riječima apostola Petra, u kojima kaže: blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista, koji nas po svojemu velikom milosrđu nanovo rodi za živu nadu, uskrsnućem Isusa Krista od mrtvih, za nasljedstvo neraspadljivo, neokaljano, neuvelo, sačuvano na nebesima, za koje ste u sili Božjoj po vjeri čuvani za spasenje, pripravno da se otkrije u vrijeme posljednje. Ovo je moj pozdrav svima vama ovdje i vidite da ljubav Božja i kršćanstvo ne poznaje granice. Želim zahvaliti mladima iz Jagodine za predivan uvod slavljenja koji smo mogli zajedno doživjeti uz prisutnost onoga koji je obećao da će uvijek biti s nama. Želim zahvaliti onima koji su organizirali to i želim vas ohrabriti. Nastavite još moćnije dalje i Bog će vas još više blagosloviti i upotrijebiti. Prije mnogo godina u Americi dogodila se jedna željeznička nesreća. U vozu bili su većinom tinejdžeri, mladi. I na jednoj stanici voz je trebao skrenuti sa svoga kolosijeka na jedan drugi, ali taj kolosijek nije bio još završen i na jednome dijelu je postojao prekid. Skretničar koji je trebao davati znak strojovođi gdje treba zaustaviti, imao je svoju zastavicu i mahao je. U jednom trenutku, na njegovo veliko čuđenje, voz je protutnjao pored njega bez kočenja. On se uhvatio za glavu jer je znao što slijedi. Slijedi katastrofa. Slijedi prestanak šina. Teška nesreća. Nije mogao shvatiti, on je odradio svoj posao, on je mahao, davao je znak da on treba da zaustavi i da stane, da postoji opasnost. Strojovođa je vidio skretničara, vidio je gdje on daje znak i protutnjao je pored njega. Mnogo je bilo žrtava, mnogo povrijeđenih, ali strojovođa je ostao živ. I na suđenju, kada se je tražio dokaz zašto se ta nesreća dogodila, strojovođa je imao svoju verziju, skretničar je imao svoju. I jedan i drugi su tvrdili da su vidjeli znak i da je svaki postupio po znaku. U čemu je problem? I nikako nisu mogli da otkriju u čemu je stvar. I netko se je dosjetio da insceniraju događaj, da naprave tu željezničku zastavicu s kojom je skretničar davao signal i da i skretničar i strojovođa točno opišu detalje što se toga trenutka dogodilo. Bila je crvena zastavica. Ali kada su donijeli crveno platno, skretničar je rekao: da, bila je crvena, ali to je prežarka boja, nije bila takve boje. I onda su počeli izbjeljivati zastavicu. Sve više. Gubiti jasnoću boje, sve više. I onda u jednom trenutku skretničar je rekao: to je boja. Ali strojovođa je rekao: to nije crvena zastavica, to je žuta, a žuta je meni davala slobodan prolaz. Skretničar kaže: ne, bila je crvena, ja sam tebi davao znak za ustavljanje. I otkrio se što se dogodilo. Zastavica je bila suviše stara, izblijedila i umjesto crvene bila je neka prljava žuta boja. Ne znam da li shvaćate kuda ciljam. Ako mi ne damo pravi znak iz Božje riječi, mi ćemo ljude krivo uputiti. Dogodit će se
nesreća, katastrofa. Nakon 39 godina od susreta s Kristom, nakon 37 godina propovijedanja, nakon 33 godine punovremenog rada u crkvi, tek zadnjih nekoliko godina uz pomoć Božju otkrio sam da kao kršćani Bog nas nije pozvao da primamo zdravo za gotovo što god čujemo. Bog nas je pozvao i ostavio nam je njegovu pisanu riječ i dao nam ju je da ju proučavamo, da se iz nje učimo kako trebamo živjeti. Ona je jedino pravilo, ona je jedina uputa, ona je jedino sredstvo kome ti i ja kao Božja djeca, kao kršćani možemo ugoditi Bogu i pomoći svijetu koji srlja u propast da se zaustavi i da nađe Krista. Nema ništa drugo. Ne tako davno, prije nekih mjesec i po dana, počeo sam se spremati za u crkvi koje imamo proučavanje Markovog evanđelja. I došli smo do zadnjeg dijela 8. poglavlja. I kada sam čitao taj citat, koji sam mnogo puta čitao i propovijedao iz njega, i kada sam počeo tražiti dostupne materijale o značenju tih Kristovih riječi, rekao sam sam sebi, ovako šta još nikada nisam vidio. Bilo je jedno sasvim drugo svjetlo. Te riječi na jednom imale su sasvim drugačije značenje od onoga što sam slušao i što sam puno puta propovijedao. Oni ovdje koji su iz Hrvatske, iz crkve, iz Vinkovaca znaju da mene nije stid priznati ako sam nešto drugačije vjerovao, držao i onda sam otkrio iz Božje riječi nešto novo. To nije gubljenje mog autoriteta. Za mene je to dobitak. Jer, dragi u Kristu, mi cijeli život učimo. U svakoj sferi našega života. I naš stav treba biti, a naročito kao kršćana, Bože, pomozi mi da naučim nešto novo iz Tvoje riječi. Jer Tvoja riječ je izvor koji uvijek ima svježu vodu, koja uvijek ima nešto novo za nas. Mi možemo 100 puta, možemo 1000 puta čitati jedan stih i 1001 puta da nam Bog otkrije nešto što nismo nikada do sada vidjeli. Ali Bog traži da budemo otvoreni. Bog traži da budemo spremni naučiti. Bog hoće da ne stavljamo pred svoje oči naočale ili filtere raznoraznih predrasuda. Ili onoga što je netko rekao. Nažalost, puno puta u svome radu doživio sam kod kršćana da kažu, brate, ali taj i taj mi je to rekao. Ali sam jako malo doživio od kršćana koji kaže, Božja riječ tako kaže. Mi se moramo vratiti k Božjoj riječi. Ona je osnov, ona je pravilo, ona je jedino sredstvo s kojim možemo svoj život upraviti tako da Bog može djelovati i raditi u njemu. I ako imate svoje Biblije, ostaćete sjediti, pogledajmo riječi zapisane u Markovom evanđelju u 8. poglavlju, 34. i 35. stih, gdje Isus kaže sljedeće, i sačekat ću malo dok nađete, da možete pratiti. Ja ću čitati iz prijevoda koji uobičajeno koristim, a vi svako u svojoj Bibliji, u svome prijevodu pratite zapisane riječi. Evanđelje po Marku, 8. glava, 34. i 35. stih. Tada dozva narod i učenike pa im reče, hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe.
neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga. A tko izgubi život svoj poradi mene i evanđelja, spasit će ga. Kristove riječi. Moramo imati na umu i dopustite mi kratko, ja znam da zbog vremena neću moći reći sve ono što mi leži na srcu o ovoj temi da kažem. Ali ako danas uspijem postaviti temelj na kome vi dalje možete izgrađivati proučavanje svoje iz Božje riječi, ja se nadam da sam uspio ispuniti svrhu koju Bog želi danas. Nemojmo zaboraviti da prethodno ovome događaju Petar je objavio tko je Isus Krist. Da je on Božji sin, pomazanik. Ili doslovno malo izmijenjeno korištenje izvorne riječi Mešaja ili Mešija. Mi kažemo Mesija. Krist ili Kristos, grčki pomazanik. I nakon te objave, Krist je već na putu prema Jeruzalemu, gdje ga očekuje smrt. I nakon objave tko je on? Nakon spoznaje njegovih učenika i svih prisutnih da on je pomazanik Božji, koji je sišao među ljude, Isus kaže, onaj tko želi biti moj učenik, postoje 3 pravila koja mora ispuniti. Ili postoje 3 koraka u njegovome životu da može biti pravi učenik. Dragi u Kristu, kroz godine iskustva koje sam napomenuo, da ih ne ponavljam ponovo, nažalost imam dojam da mi još uvijek nismo potpuno svjesni što je kršćanstvo, a još manje što je biti Kristovim učenikom. Zašto imam taj dojam? Imam taj dojam iz tog razloga što nekada u našem kršćanskom životu ponašamo se kao djeca. Igramo se, sve je u redu i onda jedno dijete uvrijedi drugo, a drugo onda kaže daj mi moje krpice, ja odo kući, ne želim se više igrati s vama. Ne želim više surađivati s vama. Ne želim više u crkvu. Ne želim vidjeti ovoga brata ili onu sestru. Ne želim s njima zajedno moliti. Ja ću organizirati molitvu u mojoj kući ili na drugom mjestu. Ja ću imati svoju crkvu. Dragi u Kristu, mi nismo pozvani da imamo svoje crkve. Mi smo pozvani da brinemo o Kristovoj crkvi. A da bi mogli brinuti o Kristovoj crkvi, mi moramo shvatiti i razumjeti koja su pravila koja Bog ima za nas, kao one koji brinemo o Kristovoj crkvi i kao one koji jesmo Kristova crkva. Ne znam da li ste primijetili razliku. U Evanđelju po Mateju u 28. poglavlju Krist je pred napuštanjem svojih učenika i odlaskom, vraćanjem nazad svome nebeskom Ocu. I on ostavlja zapovjed, ostavlja, neki vole kazati, nalog, poslanje, kako god hoćemo, sasvim je svejedno. Ali pogledajmo Kristove riječi. Krist nije rekao, idite dakle i učinite kršćanima sve narode. Je li rekao to Krist? Nije. Nije rekao idite i učinite kršćanima. Rekao je idite i učinite ih učenicima. Pa reći će neko, zar to nije isto? Ne, to nije isto. Znate zašto nije isto? Vi možete imati odrasle,
pametne, sposobne ljude nepismene. Jel' tako? Ali da bi neko bio pismen, mora postati učenikom. I zato, na pitanje koje nije ovdje, zato ga i nisam okrenuo sa njime, postavlja se pitanje u ovome, može li netko biti kršćanin i pored toga da ne bude Kristovim učenikom? Da skratim razmišljanje, može. Jer biti kršćaninom i biti učenikom Isusa Krista su dvije različite stvari. Kao što je različita stvar biti odrastao sposoban čovjek, biti nepismen i biti odrastao čovjek sposoban i biti možda doktor. Bilo kao liječnik, bilo kao neke druge znanosti. To je razlika i u kršćanstvu. I Krist, njemu nije stalo do toga samo da nas poziva k sebi da budemo kršćani. Da budemo oni koji ćemo kazati, Bože, hvala ti što si nam oprostio naše grijehe, hvala ti što si nas spasio, mi smo sretni, zadovoljni i čekamo kada ćeš ti ponovo doći da nas uzmeš k sebi. Ne zaboravite, mi imamo posao, mi imamo zadaću, mi imamo stvari koje moramo u vrijeme svog kršćanskog života na ovoj zemlji uraditi. A da bi to uradili, mi moramo prvo postati učenici. Nitko ne može biti prije profesor ili učitelj nego li što je bio učenik. Ne može. Mi smo toga svjesni. Svjesni smo toga u našem naravnom životu. Dragi u Kristu, zašto je to teško shvatiti i u kršćanskom životu? Zašto? Zašto je teško shvatiti? Da ako želim biti pravi radnik za Boga, da ako želim da me Bog upotrebi, onda nije dovoljno samo da sam spašen, nego onda moram se i pozabaviti proučavanjem Božje riječi. Jer ja mogu dati drugome samo ono što ja imam. Ne mogu dati više. Samo ono što sam ja doživio s Bogom. Samo ono što sam ja otkrio iz Božje riječi. Samo ono što sam ja naučio u svome životu, ja mogu toliko podijeliti sa drugima. Zato Božja riječ kaže, Bog je dao jedne učitelje, jedne pastire, jedne evanđeliste, jedne apostole. Nisu svi sve. Prema sposobnostima. Krist je dao prispodobu ili priču o čovjeku koji je svoje talente podijelio svojim slugama prema njihovim sposobnostima. I on nije rekao onome tko je dobio 5, rekao ti si daleko bolji od drugih, a onome tko je dobio 2, na kraju nije mu rekao ti si puno slabiji. Ne, on je rekao i jednome i drugome na kraju, jer su uradili što je njihov gospodar očekivao od njih, rekao im je dobri i vjerni slugo. Bog traži spremnost i rad. I dragi u Kristu, da li smo mu spremni to ponuditi? U pročitanom tekstu Krist ne govori o kako postati kršćanin. On kaže da odricanje samoga sebe, uzimanje svoga križa i slijeđenje Isusa Krista ne znači samo da ćemo imati oproštene grijehe i da ćemo imati vječni život. To traži daleko više od toga. One nam govore, ili bolje da kažem tako, one nam ne govore o tome kako se provući preko praga ili kako često puta, nažalost, i dopustite mi ovo naglasiti, nažalost, imao sam prilike čuti od pojedinih kršćana koji kažu, samo da jednom nogom pređem preko praga. Dragi u Kristu, u kraljevstvo Božje ili u carstvo Božje se ne prelazi jednom nogom, ili sa 2, ili nikako. Ili smo unutra, ili smo vani. Ali ne možemo biti jednom nogom unutra, a jednom nogom biti vani. Riječ nije ovdje o tome. Riječ je o nečem višem. Riječ ovdje opisuje stil života
onih koji su već prešli prag ili koji su ušli kroz vrata koja je Isus Krist. Ovi stikovi opisuju nam bitnost i neophodnost kršćanskog života, jer svaki pravi Kristov učenik, kaže Isus, odriče se sebe, uzima svoj križ i slijedi njega. Ove stvari nitko ne čini da bi postao učenikom. Jer riječ je ovdje o onima koji jesu učenici. I dopustite mi to možda malo ovako pojasniti. Postojao je jedan dječak koji je jako žudio da postane vojnik. Dobro je poznavao detalje svih velikih bitki engleske povijesti ili historije, ali zbog toga on još uvijek nije bio vojnik. Odlazio je da bi promatrao pješadijski puk vojnika i dok je promatrao kako oni marširaju sa bubnjevima i frulama i on bi mahao svojim rukama i marširao upravo onako kao i oni. Ali on još uvijek nije bio vojnik. Živio je na farmi i kada je kao tinejdžer imao mogućnost nositi oružje, dobro je vladao puškom, naučio je precizno gađati, ali ga to još uvijek nije učinilo vojnikom. Otišao je na školovanje, pridružio se kadetskom korpusu, dobio je uniformu, ali još uvijek nije bio vojnik. Jednoga dana otišao je u vojni odsjek i razgovarao je sa oficirom tamo. Oficir mu je objasnio što vojska od njega očekuje, što vojska od njega može učiniti, kako ga može osposobiti i kakav će njegov novi status biti tamo. Potpisao je i sav sretan je znao, od sada ja sam vojnik. U početku bio je običan, kako se to kaže, sirovi regrut, pješadinac. Još uvijek nesposoban da bude stariji vodnik ili nadstražar, ali je bio vojnik. Na obuci je počeo učiti kako marširati ili, kako se to kaže ovdje, kako gaziti strojevi korak, kako biti poslušan vojnik, kako pozdravljati kao vojnik, kako se ponašati kao vojnik. Prošlo je nekoliko godina i netko mu je počeo govoriti o spasenju. Počeo je čitati Bibliju, moliti. Bio je jako zainteresirao da postane kršćaninom. I onda je okrenuo novu stranicu u svome životu. Krenuo je u crkvu, nastojao je promijeniti svoj život, učestvovao je u obznanjenju smrti Gospodina Isusa Krista, ali još uvijek nije bio pravi kršćanin, iako je sebe prisiljavao da to bude. Jednog dana jedan kršćanin ga je primijetio u njegovom stanju u kome se nalazi i onda ga je suočio sa činjenicom. Rekao mu je: pokušaj misliti kako si postao vojnikom. Da li tako što si marširao kao vojnik? Da li tako što si gađao kao vojnik? Da li tako što si nosio vojničku uniformu kao i svi ostali vojnici? Nisam, odgovorio je. Tek onda kada sam čuo sve što mi vojska pruža i kada sam se prijavio, kada sam potpisao da prihvaćam sve uvjete, kada sam bio spreman prihvatiti sve što mi vojska nudi i traži od mene, tada sam postao vojnikom. Kršćanin mu je na to rekao: tako se postaje i kršćanin. Ne zato što prestaješ činiti određene stvari, a dodaješ neke dobre stvari u svome životu, ne zato što odlaziš u crkvu, nego zato što primaš Isusa Krista u svoj život. Tako se postaje kršćaninom. Nemoj zaboraviti, on je Božji
dar. Uzmi ga kao svog gospodara i spasitelja. Biblija kaže da svi oni koji ga primiše, dao im je pravo da postanu djeca Božja, onima koji vjeruju u ime njegovo. Povjeri mu se, rekao je ovaj kršćanin, vjeruj u njega, dođi k njemu onakav kakav jesi, bez izgovora i bez pravdanja. Ne čekaj da se popraviš ili da budeš bolji. Dođi onakav kakav jesi. Prihvati Božje uvjete. Nemoj Bogu postavljati svoje uvjete, svoja razmišljanja. Da bi bili kršćani, moramo prihvatiti Božje uvjete. Da bi bili učenici, moramo prihvatiti Božje uvjete. Taj vojnik je tog trenutka i uradio. I kao što je i naš brat rekao u svome svjedočanstvu, našao je mirno mjesto, kleknuo je, priznao je da je grešnik i da mu treba Božja milost i doživio je pravo spasenje u svome životu. Molio je Boga da mu oprosti i postao je svjestan u svome srcu da od tog trenutka Isus Krist je postao njegov spasitelj. Njegovi grijesi, ne samo dio njih, svi bili su oprošteni. Bog je postao njegovim ocem. I zatim je odlučio da ostatak svoga života će slijediti Krista, odricati se sebe, uzimati svoj križ i ići za njim. Zanimljivo je da u izvornom grčkom ove riječi stoje u takozvanom sadašnjem neprekidnom vremenu ili možda bolje poznato kao present continuous tense. Što to znači? To znači da Isus kaže odriči se sebe. Da li razumijemo što kaže? Odriči se sebe, ne odreci se. Odreci se je jedno. Ali kaže odriči se sebe. Uzimaj svoj križ i slijedi me. To nije odluka jednoga trenutka. To nije odluka samo jedanputa, nego to je cijeloživotni program u našemu životu. I kada god se nađemo u situaciji da trebamo donijeti neku važnu odluku, to nikada ne smijemo smetnuti s uma. Učeništvo znači odricati se prava na sebe, uzimati svoj križ, prihvatiti događaje i okolnosti koje ne ističu naš ponos i samoljublje, znači slijediti njega, činiti ono što on kaže da trebamo činiti i od njega tražiti potrebnu snagu da možemo izvršiti što on od nas traži. To nije uvijek put koji nam se sviđa. U stvari, možemo slobodno reći, to je put koji nam se ne sviđa. Ne morate na glas odgovoriti, ali odgovorite Bogu i sebi. Jer se volite odreći sebe, svojega prava. To je najteža stvar u životu. Daleko lakše se odreći drugih stvari u životu, ali odreći se sebe. A Bog upravo to traži. Bog to traži. Da se odrećemo sebe. U stvari, apostol Ivan ili Jovan kaže da nakon ovih riječi mnogi su Isusu okrenuli leđa i više nisu išli za njim. Da li smo svjesni da ove Isusove riječi imaju teret i težinu u sebi i da ih svatko ne može nositi? Nije ovo jedini slučaj. Mi znamo i za drugi slučaj kada je Isus govorio o tome da je on kruh koji je došao s neba i da ko ne jede od njega nema vječnoga života. Tada, znate ko? Oni koje je Isus već poslao da propovijedaju, da navješćuju kraljevstvo Božje.
Oni koji su se vratili bili sretni. Isuse, demoni nam se pokoravaju. Što su uradili? Okrenuli mu leđa. I Petar kaže, Gospode, pa oni odoše. Ili Isus se odmah trgao, skočio i rekao, ajde požurite, vratite ih nazad. Pa nisam ja baš tako mislio kako su oni to shvatili. Je li Isus rekao tako? Ne. Rekao je, hoćete i vi? Ako vas ne sviđa, izvolite. Ako ne vidite razloga da ostanete sa mnom, da slušate riječi koje vam govorim, ako ne vidite razloga da imate zajedništvo s Bogom, idite. Ali kao da Isus kaže ovdje, ali nemojte se pretvarati. Ili shvatite ozbiljno, ili se okrenite i idite. I Petar onda uzvikne i kaže, kuda ćemo od tebe kada su kod tebe riječi vječnoga života? Pazite, Božje traženje i zahtjev od nas nije lagan i jednostavan. I zato Bog traži da moramo u svome životu odlučiti što i kako ćemo činiti. Mi moramo biti svjesni da Boga ne zanima da tko postane kršćaninom ili da pokušava živjeti kao kršćanin pod krivim uvjetima ili pod krivim shvaćanjem. Ili shvatimo ozbiljno ili je bolje okrenimo leđa. Ali s Bogom, s njegovom crkvom, sa našim spasenjem se ne možemo igrati. Jer to su stvari koje moramo shvatiti ozbiljno. I dragi u Kristu, ako me išta boli gledajući današnje kršćanstvo, ako za išta moje srce krvari, onda je samo za jedno, da imam osjećaj da još uvijek pokušavamo se igrati crkve, kao što sam napomenuo kao mala djeca. Da još uvijek nismo shvatili ozbiljno što znači Kristova crkva. Ja ne govorim ovdje o nazivu denominacije, ja govorim o Kristovoj crkvi. Jesmo li shvatili ozbiljno? Ako smo shvatili ozbiljno, da li smo Kristovi učenici? A ako smo Kristovi učenici, da li se odričemo sebe? Ili tražimo svoja prava? Ili tražimo da ishodimo ono što mi hoćemo, a ne što Bog hoće? Moja molitva, Bože, probudi nas. Probudi nas. Znate zašto to kažem? Samo iz jednog razloga. Ovih dana na ovim prostorima sjećate se što se je dogodilo prije nešto više od 2000 godina. Krist je bio u vrtu Getsemani. Krenuo je tamo sa svojim učenicima. I onda im je rekao, vi ostanite ovdje i bdijte, stražite sa mnom. Molite. I onda kaže Sveto pismo da otišao je koliko se može rukom kamen dobaciti. Pao je na svoje lice i molio. Ne znamo koliko je molio. Evanđelisti ne daju izvještaj o tome koliko dugo je Isus molio. Ali koliko god da je molio, kada je napravio jednu pauzu u svojoj molitvi i vratio se nazad svojim učenicima, kakve ih je našao? Da spavaju. Dragi u Kristu, ja ne znam da li ovoga trenutka si možemo predstaviti Kristov osjećaj. U teškoj borbi zbog onoga što mu predstoji. Svjestan da grijesi čitavog sveta su na njegovim plećima. Svjestan patnje, muke i boli koje mora da podnese. On kaže, spavate. Spavate. Zar niste mogli bar malo sa mnom bdjeti?
I onda odlazi ponovo. I događaj se ponavlja 3 puta, jel tako? I sva 3 puta nalazi svoje učenike da spavaju. Znate zašto su spavali? Jer nisu bili svjesni što se događa pred njihovim očima. Nisu bili svjesni. Možete mi reći, brate, nije točno, oni su znali. Nisu znali. Jer da su znali, itekako bi stražili sa svojim učiteljem. Itekako bi bdjeli s njim. Itekako ne bi dozvolili da san zavlada njihovim očima. Nisu znali. Jer da su znali, nakon uskrsnuća ne bi mu postavili pitanje, hoćeš li sada učiniti carstvo izraelsko? Vidite o čemu su oni razmišljali. Znate o čemu? O onome što su sinovi Zebedejevi već ranije mislili kada su se učenici međusobno posvađali zbog toga da jedan bude s desne, jedan s lijeve strane. Njegovi ministri. Najbliže do njega. Oni koji će upravljati i vladati. Oni koji će se okolo šepuriti i govoriti kakva prava i ovlasti imaju. To je bilo njihovo razmišljanje. Dragi u Kristu, bojim se da i danas je razmišljanje mnogih kršćana tako i mnogih radnika u Kraljevstvu Božjem. Ali nemojmo zaboraviti da ni jedna služba, ni jedan blagoslov ne ide bez patnje, bez odgovornosti, bez znoja, bez suza. Ne ide. Biti pastir Božjega stada ne znači leći na leđa i dignuti sve 4 u zrak. Nego znači zasukati rukave, probdjeti nekada ako treba i mnoge noći, u zajedništvu sa Bogom, istražujući Božju riječ, tražeći od Boga mudrost i snagu što podijeliti sa njegovim narodom i kakvu hranu narodu Božjemu dati. To je posao pastora. Ne stolica, ne položaj, ne novac, ne udobnosti. Nego što mogu učiniti za carstvo Božje. Kako mogu pomoći Božjem narodu? Kako mogu pomoći nekome da ima bliže zajedništvo s Bogom? Kako se odreći sebe da čašću svoga brata ili sestru smatram većom od sebe? Ono što nažalost danas u kršćanstvu se često puta vidi, on nije ni kršćanin, a kamoli šta drugo. Nije li to suprotno Božjoj volji? Nije li to suprotno onome što Sveto pismo kaže? Čašću jedan drugoga činite većim od sebe. Ja ne znam da li mogu to dovoljno naglasiti. Moj brat, moja sestra pred Bogom su veći od mene. Nije važno što sam ja pastor. Nije važno što sam ja biskup ili ne znam kakvo zvanje službe. To je sasvim svejedno. To je služba. Pred Bogom kategorije ne idu po službi. Pred Bogom kategorije idu po našoj odanosti i predanosti Bogu. Po našem odricanju samoga sebe, po uzimanju križa i slijeđenju njega. To je što Bog gleda. To je što Bog cijeni. I dragi brate, draga sestro, koliko od toga ima danas u tebi i u meni? Koliko smo danas spremni da kažemo brate i sestri, brate, sestro, u čemu ti mogu pomoći? U čemu ti mogu biti potpora? Za čega mogu moliti za tebe? U čemu te mogu ohrabriti? Je li to naše srce ovoga jutra? Ako jeste, hvala Bogu. Ali ako nije, onda je posljednji trenutak da nešto učinimo za sebe. Jer s Bogom ne možemo se igrati. Nitko od nas. Nitko od nas. Nemojmo zaboraviti da jako puno zbrke prouzročeno je u crkvama danas, bilo da je riječ sa propovedonice ili iz klupa, miješajući evanđelje i zakon, brkajući posvećenje i opravdanje. Kada se traži da kršćanskim životom žive osobe
koje prvo nisu ni postale kršćani. Koja je žena ikada svome suprugu peglala prljavu košulju? Zamislite da neko uzme prljavu odjeću i stavi na dasku za peglanje. Odjeća mora biti prvo oprana, a tek ju onda možete peglati. Život čovjeka, žene, mora prvo biti očišćen da bi mogao biti upotrebljen od Isusa Krista. Moramo riješiti probleme s grijehom. Moramo ukloniti prljavštinu. Moramo prvo doći do Golgote. Potreban je novi status prije nego što možemo razviti novi karakter. A da bismo mogli živjeti kršćanskim životom, prvo moramo postati kršćani. Mnogi pokušavaju živjeti kršćanskom životom, a da nikada nisu postali kršćani. To ne ide. To je kao kada obučete čistu haljinu ili čistu košulju na prljavo tijelo. Mislim da svi znate što će se dogoditi. Vrlo brzo će i čisto biti prljavo. Vrlo brzo. Ako nešto radimo i prljavi smo, što činimo? Kada dođemo kući, onda skinemo prljavu odjeću. Odemo u tuš ili u kadu. Operemo se, okupamo se i tek onda oblačimo čistu odjeću na sebe. Jel' tako? Svi tako radimo. Ne vjerujem da itko radi suprotno. I ponovo kažem, zašto u kršćanstvu radimo drugačije? Postoje pravila iz života koja se moraju primijeniti u kršćanskom životu. Mi moramo ići onim redoslijedom kojim činimo neke stvari u našem prirodnom životu i koje smatramo prirodnim, a u kršćanstvu ih smatramo neprirodnim. U kršćanstvu, nažalost, nalazimo osobe koje tek što su upoznale Krista, više niko im o Bibliji, o Bogu ne smije ništa reći, jer oni sve znaju, a još nisu ni postali kršćani. Ne pričam vam na pamet. Pričam vam iz vlastitog iskustva. Imamo jednoga mladića koji je mislio da je doživio Krista, da je sposoban za svjedočenje, da je sposoban da radi za Boga. Nažalost, danas je na neuropsihijatriji. Znate zašto? U prvom redu nije doživio pravi susret s Bogom. U drugom redu radio je posao za koji nije bio sposoban. U trećem nije brinuo za svoje zdravlje. I danas je sramota za one kojima je pokušavao svjedočiti da Krist oslobađa, da u Kristu je mir, da u Kristu je sigurnost, a onda je skočio u rijeku da si oduzme život. Ja govorim o takvom kršćanstvu. Mi moramo prvo doživjeti pravi susret s Bogom. Brat je govorio o tome, da ne ponavlja. Pravi susret s Bogom. A kada doživimo pravi susret sa Bogom, onda nas ništa više ne može vratiti natrag. Ništa. I tek onda možemo to podijeliti sa drugima i kazati drugima. Da bi živjeli kršćanskim životom, moramo imati kršćansko srce. A kršćanin se postaje na dva načina. Postoji naša ljudska aktivnost, tako što se okrećemo od grijeha, primamo Isusa Krista kao svog spasitelja i onda istovremeno postajemo kršćaninom tako da doživljavamo nanovo rođenje koje samo Bog čini u nama, jer On čini novo biće. Ali On ne može činiti dok mi prvo nećemo. On ne može činiti dok mu mi ne damo prostora. On ne može činiti dok ga mi ne pozovemo u svoj život. Ali ja uvijek volim kazati, to nas ne čini velikima, to nas čini odgovornima pred Bogom. I kada to shvatimo, onda shvatimo put kojim moramo ići. Mi moramo učiniti nešto, ali Božja riječ, iako i Božja riječ tu kaže da i kada hoćemo i to nije od nas, dar je Božji. Ali Bog čeka na našu
reakciju na njegovu akciju. I kada Bog vidi našu reakciju na njegovu akciju, onda on čini u nama novo biće. On nas oslobađa prošlosti, bacaju u more zaborava i više ih se ne sjeća. I želimo ovdje reći možda nekima, nemojte, dragi u Kristu, nikada kopati po tuđoj prošlosti, jer Bog ju je oprostio i Bog je se ne sjeća, a otkuda ti da imaš pravo po nečijoj prošlosti da kopaš? I kada je Bog zaboravio, bacio u more zaborava, Bog sada očekuje da kao kršćani živimo. Pavao kaže, prošlost je iza mene. Ja to zaboravljam, ja se ne sjećam više toga. Sve što mi je važno jeste onaj koji je predamnom, a to je Isus Krist. I kada tako doživimo susret sa Bogom, onda je promjena neminovna u našem životu. Ona se mora dogoditi. Ali, dragi u Kristu, ako nema promjene unutra, nemojmo oponašati promjenu izvana. Tražimo promjenu iznutra, molimo Boga. Ako treba, kao što je i brat učinio, legni u najdublje blato i moli Boga da ti oprosti tvoje grijehe, moli Boga da promijeni tvoj život i nemoj ići dalje dok nisi svjestan i siguran da je to učinio. Jer glumeći kršćane, ne samo da štetiš sebi, nego štetiš i drugima koje Bog želi pozvati. I zato je poziv. Odreci se sebi. Isus je dozvao svoje učenike. Mnogi od njih su ga već slijedili, išli su za njime. Ali želio im je pokazati što je važno da bi neko bio u istinu pravi učenik Isusa Krista. Rekli smo 3 stvari. Odricanje samoga sebe, uzimanje svoga križa i slijeđenje Isusa Krista kuda god on ide. Jer su njegova 12 išli svuda s njim? Jesu. Ja volim to ovako malo slikovito reći, možda izvuči malo smiješno, ali nije bitno. Vukao ih je kao mačka mačiće za sobom. Ali znate zašto? Jeste možda imali prilike pratiti kada mačka odgaja mačiće? Ona brine o njima, hrani ih, ali kada dođe vrijeme, onda ih uči kako da brinu sami o sebi. A uči ih tako što oni prate što mačka radi. I to je Isus činio. Slikovito rečeno, to je Isus činio sa svojom 12. Vukao ih je za sobom, govorio ih, poučavao i onda je pred njima činio i radio da oni vide što on čine. I onda kaže, sada, kao što je Otac poslao mene, ja šaljem vas. Ali ih nije poslao u život nespremne. Jer je vrlo jasno dao do znanja i rekao je, ja vas šaljem kao ovce, gdje? U tor gdje će pastir brinuti o vama, gdje ćete imati sve što vam je potrebno. Imat ćete hrane koliko hoćete, bit ćete njegovani, svi će vam se klanjati, svi će vas poštivati, svi će vas voliti. Je li Isus to rekao? Nije. Rekao je, šaljem vas kao ovce među vukove. Dragi u Kristu, jer smo svjesni kao kršćani što to znači? Kao ovce među vukove. Kako ćemo opstati? Kako ovca može opstati među vukovima? Samo onda ako ima dobru zaštitu. Samo onda ako ima dobru zaštitu. Tko je naša zaštita? Kada je Winston Churchill pokrenuo svoj narod za borbu protiv nacizma, nije im obećao ništa drugo do krv, muke, suze i znoj. Garibaldi, veliki talijanski patriota, govorio je svojim regrutima, ne nudim vam ni plaću, ni stan, ni opskrbu, nudim vam glad, žeđ, forsirane marševe, bitku i smrt. Onaj tko od srca voli svoju zemlju, a ne samo ustima,
neka krene za mnom. Ja sam siguran da ovoga jutra to Krist kaže tebi i meni. Jer nemojmo zaboraviti, naša zemlja nije ovdje. Ni Hrvatska, ni Srbija, ni Amerika, ni Grčka, ni bilo koja druga. Naša zemlja je na nebesima, od kuda i Spasitelja očekujemo. I Krist nam nije obećao blagostanje. Ne vjerujte onima koji vas uče da postoji blagostanje u kršćanskom životu. Postoje Božji blagoslovi, ali ne blagostanje. Jer oni koji vam kažu da u kršćanskom životu mora biti samo blagostanje, oni vas vode krivim putem. I to sa svakom slobodom sa ovoga mjesta kaže. Krist nije to obećao. Krist je obećao što? Patnju, bol, prezir, sramotu, pa možda i fizički smrt za njegovo ime. To je što je Krist obećao. Ali je rekao, ne bojte se, ja sam s vama. Rekao je, ne bojte se, ja sam s vama. I zato vjerujem da ove iste riječi može i Krist kazati s nama danas. Onaj tko voli svoju zemlju srcem, a ne ustima, neka krene za mnom. Smo li spremni krenuti za njih? Quintus Fabius Cancator razgovarao je sa svojim stratezima kako doživjeti veće pobjede u bitkama koje su vodili. I netko od njegovih podanika predložio mu je jedan put kojim trebaju ići. I onda je rekao, tako će samo par ljudi poginuti. Fabius ga je pogledao i rekao mu je, jesi li voljan ti biti jedan od njih? Jesi li voljan ti biti jedan od njih? Jesmo li mi voljni biti jedan od onih koji će za Krista stradati, koji će za Krista propatiti, koji će za Krista biti spreman učiniti sve? Jesmo li spremni za to? Neka se odriče sebe, kaže Krist. I pazite, to nije izbor, to je jedina mogućnost. Ako tvrdimo da smo primili Isusa Krista kao svog gospodara i spasitelja, onda nam jedino ostaje da se odričemo sebe. Pozvani smo da se pokorimo Kristovom autoritetu i da najavimo doživotnu, čujte me, doživotnu bitku svome ja. Doživotnu. To ne znači da se moramo odreći vlastitog identiteta ili postojanja da bi postali neko drugo biće kako budizam naučava. Krist nikada nije tako naučavao. Krist nije rekao da mi moramo postati neko drugo biće. Mi postajemo novi stvor, ali unutra, ne izvana. Izvana smo mi isti. Onaj tko je bio veseljak, on i dalje ostaje veseljak. Onaj tko je bio ozbiljne naravi, ostaje i dalje ozbiljne naravi. Promjena nastaje u odnosu prema grijehu. To je promjena o kojoj se govori. Također nismo pozvani da budemo lutke na koncu ili roboti. Da se moramo odreći svoje slobode ili prosuđivanja, jer apostol Pavao kaže, sve mi je dopušteno, ali sve ne koristi. Sve mi je dopušteno, ali neću da išta vlada sa mnom. Dragi u Kristu, jeste svjesni da apostol Pavao to 2 puta kaže? U 2 različite situacije. U prvoj situaciji on kaže, u 1. Korinčanima u 6. poglavlju, u 12. stihu. O čemu u tome poglavlju apostol Pavle govori? Govori o nečemu
pred čime mnogi kršćani pokušavaju zatvoriti svoje oči i kazati tako šta ne postoji. Ili tako što je nemoguće. Ali, dragi u Kristu, ja daleko više vjerujem apostolu Pavlu nego nekim kršćanima. Oprostite što sam iskren. Apostol Pavle u tom poglavlju govori o bludnosti. Jel' tako? I kada govori o bludnosti, što kaže? Sve mi je dopušteno. Ja mogu raditi što hoću. Neki kažu, ne, ti ne možeš, ti ne smiješ. Ja mogu. Ali da li mi je to na korist, to je drugo pitanje. Sve mi je dopušteno. Hoću li da nešto vlada sa mnom ili da ja vladam tim? To je u jednom slučaju. U drugom slučaju, kada apostol Pavle kaže da mu je sve dopušteno, je u 10. glavi ili u 10. poglavlju, isto 1. Korinčanima, u 23. stihu. On ponovo kaže, sve je dopušteno, ali nije korisno, sve je dopušteno, ali sve ne izgrađuje. O čemu tu govori? Govori o jelu, o savjesti drugih osoba. Sve mi je slobodno. Ali sad, da li ja sa mojom slobodom izgrađujem svoga brata ili sestru? Da li ja sa svojim ponašanjem pomažem izgrađivati nekoga? Sve mi je slobodno. Ali kao kršćanin, kao Božje dijete, ja znam da sve što mi je slobodno nije mi na korist. I ne činim zato što ne smijem, nego ne činim zato što mi nije na korist. I ako je naš stav takav, lakše ćemo imati pobjedu nad mnogim stvarima u našem životu. Lakše. Dok ja to nisam shvatio u vlastitom životu, imao sam problema. Postojale su stvari koje jednostavno nisam mogao pobijediti kao propovjednik. Nisam ih mogao pobijediti. Zašto? Jer sam ih shvaćao, ne smijem, ne smiješ. I kada god ne smiješ, a u pozadini vrti i kaže, a zašto ne bi? Zašto ne smiješ? Zašto baš ne smiješ? Ali kada sam shvatio da smijem sve što hoću, ali mi nije sve na korist, onda sam dobio pobjedu nad mnogim stvarima u svome životu. Ja se nadam da me razumijete o čemu pričam. Pavle kaže, sve mi je dopušteno. Ja mogu što hoću. Jer Bog mogao Petra natjerati u njegovoj viziji da pokolje sve one životinje koje mu je pokazao? Jel ga mogao natjerati? Nije. Jel tako? Petre, ustani, pokolji i pojedi. Nipošto, Gospode. Čekaj, ti malo izgleda, ti ne znaš ko sam ja. Ti ne znaš da sam ja Židov i da nikada ništa nečisto nije ušlo u moja usta. I onda Bog drugi puta daje istu viziju. Petre, ustani, pokolji, pojedi. Nipošto. I onda dolazi treći puta, isto. Iste riječi, sve isto. I treći puta Petar kaže nipošto. Pazite, kada je neka stvar treći puta, Židov je trebao to vrlo dobro znati što to znači. Možda nama danas to ne znači ništa. Ali Židovima onoga vremena to je značilo jako puno. Bog treći puta kaže, Petre, pokolji, pojedi. Petar kaže ne. Boga nije mogao natjerati što on nije htio. I mislite da Bog može natjerati nas što nećemo? Ne može. Nemojte se varati. Nemojte. Ne dajte mjesta Sotoni da vas Sotona prevari da vjerujete u to. I da kažete, pa eto, ja sam slab, ja ovo, ja ono, pa Bog će učiniti. Ne, Bog ne može učiniti ono za čega ga ti i ja ne pozovemo. Ne može. Pa smatrate to i herezom. Sasvim mi je svejedno. Ali znam iz vlastitog iskustva. Da dok nisam shvatio da ja mogu što hoću, ali mi ne ide na korist, onda sam tražio od Boga pomoć da mi da snagu da pobjedim. Ne da Bog učini umjesto mene, jer Pavle kaže Bog ne čini umjesto nas.
On kaže da Duh Sveti nam pritječe u pomoć u našim slabostima. On ne radi umjesto nas. On nije rekao, ne brinite, Duh Sveti će sve odraditi. Vi samo kažite i sjednite, Duh Sveti će sve raditi. Mnogi, nažalost, kršćani se tako ponašaju. I onda nije čudo zašto nemaju pobjede u svome životu. Mi moramo shvatiti što je naša zadaća, što je naša uloga i što je uloga Božja u našem životu. I kada to shvatimo, onda je radost živjeti kršćanskim životom. Onda ne moramo, sad sam ovo uradio, šta će reći drugi? Pa ovdje sam pogriješio, pa šta će reći moj pastor? Pa ovo sam učinio, pa kako će me smatrati da sam ja kršćanin? Neki kršćani, nažalost, žive takvim kršćanskim životom. Šta ću, kako ću, gdje ću, kuda ću? Vrijeme prođe i nikada nisu se radovali kao kršćani. A mi smo pozvani da se radujemo. Apostol Pavle kaže, radujte se i opet velim, radujte se. Oprostite što skrećem sa tema, ali jednostavno to je ono što osjećam ovog trenutka u srcu. Radujte se. Mi smo pozvani da se radujemo. Mi nismo pozvani da živimo kršćanskim životom kao kiseli krastavci. Nego smo pozvani. Jer ako iko ima pravo da se raduje, onda kršćanin ima pravo. Ako iko ima pravo da bude veseo, kršćanin ima pravo da bude veseo. Zašto? Jer nam je sve oprošteno. Jer smo spašeni. Jer smo doživjeli Božju milost. I kada smo to doživjeli, onda radujmo se i uživajmo se u tome. I onda kaži, mnoge stvari ne radim ne zato što mi pastor ili crkva kaže ne smijem, nego zato što znam da mi nije na korist, a ja želim da uživam u svome Bogu. I onda najednom ćeš kazati, čekaj, pa ja više ovo ne moram raditi. Čekaj, pa i ovo je otišlo iz mog života. Čak i ne znamo kada je nestalo. Zašto? Jer se odrećem svoga ja. Ja mogu. Petar kaže, nema šanse da ja pokoljem i pojedem. Tu ima toliko toga nečisto, a i ono čisto se dotaklo nečistoga, sve je nečisto. Sve je nečisto. Ne, ja to neću. Onda mu Bog kaže, Petre, ajde malo razmisli. Čekaju te ljudi, idi s njima i ne promišljaj ništa. I Petar poslije svjedoči i kaže, ja sam mislio, ali Bog me je uvjerio. Što ga je Bog uvjerio? Da Bog ne gleda ko je ko. Bog ne gleda ko je ko. Bog gleda na one čije je srce otvoreno za Boga. Pa taman bio i duhovni nepismenjak. Ali ako je njegovo srce otvoreno za Boga, Bog će ga opismeniti. Bog će ga opismeniti. I takva osoba će tražiti da što više nauči iz Božje riječi. Takva osoba će žuditi kada je biblijski sat, kada može slušati nešto od Bogu, kada je kućno zajedništvo gdje se može proučavati Božja riječ. Jedva će čekati, jer želi naučiti više od Boga. Jesmo li spremni za to? Bog ne traži od nas da se odrečemo Bogom danih ili stvorenih udobnosti i zadovoljstava koje su pozitivne i nisu grešne. Bog nam je dao te stvari da obilato u njima uživamo. Dao je ulje za mazanje lica i tijela, dao je vino da razveseli srce, ali ne da čovjek se opija, tetura, da ga vade iz kanala i da se ponaša gore od životinje. Mi ljudi u svemu volimo pretjerivati. I onda nas to košta. Kada god pretjerujemo, to nas košta. Košta našeg fizičkog zdravlja, ali košta i naše duhovno zdravlje. Mi moramo biti spremni prihvatiti ono što Bog ima za nas. Bog je stvorio brak. A Novi Zavjet upozorava da će u posljednje vrijeme u crkvu doći oni koji zabranjuju ženiti se i nameću uzdržavati se od dijela što ih Bog stvori, da ih sa zahvalnošću uzimaju oni koji vjeruju i znaju istinu, kaže apostol Pavao u 1. Timoteju 4.3.
Bog kaže jedno, ljudi kažu drugo. Što je važeće? Ono što Bog kaže. Jer prema onome što je Bog rekao, jednoga dana ćemo tako biti suđeni. Neovisno što je moje mišljenje. Sasvim svejedno. Što ja mislim o tome? Važno je ono što Bog misli o tome. A da bi ja bio siguran, moram sebe vježbati da je moj izoštren i otvoren za Duha Božjega, da me on povede putem istine. Jer jedino tako ja mogu ispuniti volju Božju. James Harvey bio je propovjednik 18. stoljeća. Zdravlje mu je bilo teško narušeno bolešću i doktor mu je savjetovao da ide za seljakom oračem i da udiše tu svježinu koja dolazi nakon oranja iz zemlje, jer mu ona pomaže za njegovo zdravlje. I kada je Harvey to počeo činiti, otkrio je da seljak orač koga on slijedi je kršćanin. I onda dok je jednog dana tako hodao brazdom za njim, počeo je razgovarati s njim o Bibliji. I rekao je kršćaninu oraču: što misliš, što je najteža stvar u religiji? Čovjek je jedno vrijeme šutio i onda je odgovorio: propovjedniče, ne mogu odgovoriti na to pitanje. Ja sam običan orač. Što vi mislite, što je najveći problem u religiji? Harvey je počeo govoriti: mislim da najteža stvar odreći se grešnoga sebe ili grešnoga ja. To je najteža stvar u religiji. I nastavio je objašnjavati svoj odgovor, ali je istovremeno oraču pokazao što mu je najveće zadovoljstvo u pogledu na postavljeno pitanje. Orač je slušao sve što je propovjednik govorio i nakon jedne pauze progovorio je propovjedniku: tako je. Najveća stvar u samoodricanju je odreći se pouzdanja u vlastitu poslušnost. Dopustite mi to još jednom ponoviti. On je priznao da je sve u redu što je propovjednik rekao i rekao je onda: najveća stvar u samoodricanju je odreći se pouzdanja u vlastitu poslušnost. Sigurnost, ja sam poslušan, ja sam siguran. Što kaže Božja riječ? Onaj koji stoji neka pazi da ne padne. Postoji opasnost. Najteže u samoodricanju je odreći se pouzdanja u vlastitu poslušnost. Harvey je bio prikovan. Propovjednik je bio razotkriven ovakovim odgovorom i shvatio je poruku. Neka bi Bog dao da je shvatimo i mi. Kršćanin koji se odreče da se ženi ili da se odreče se žene, posjeda, koji se odreče da živi u svijetu, može živjeti na vrh stuba koji je 10-15 metara iznad zemlje, može živjeti u pećini u pustinji, oblačiti se u životinjsku kožu, hraniti se skakavcem i medom, a i dalje njegovo ja vladati njime. Naše ja izražava se u uvjerenju da sam ja to sve postigao. Vidi kako sam ja dobar. Oni ne mogu to, oni ne znaju živjeti kršćanskim životom. Ali ja sam to postigao. Ne znam da li me možete razumjeti, dragi u Kristu. Da nekada, nažalost, i dragi braću i vođe crkava, kada razgovaram s njima i kada pričamo o nečem što je nekome učinito, pomognuto sve, i onda jedan od njih prekida sve to i kaže: ali znaš komu je to uradio?
meni kosa se diže na glavi. Znate zašto? Kako bi bilo divno da ta ista osoba kaže, hvala Bogu da smo mogli pomoći tome bratu ili sestri. Ali Boga nema u tome, ima ja. Ja sam mu pomogao, ja sam mu to omogućio, ja sam učinio to, ja sam učinio ovo. I dragi u Kristu, nemojte me krivo shvatiti, s ljubavlju i bolom u duši ću vam reći ovo što hoću reći. Na ovim prostorima udomaćen je jedan izraz, kada sam se spasio. Kada sam se obratio. Kada smo mi to sebe obratili? Kada smo mi sebe spasili? Ali reći ćete, pa to je uobičajeno. Uobičajeno je to mnogo toga, pa ne radim. Kada smo mi spasili sebe? Kada smo mi obratili sebe? Ja ne govorim ovo pružajući prst, ja govorim s ljubavlju jer vam želim pomoći. I ja godinama to nisam shvatio dok nisam počeo o tome razmišljati. Ne znam zašto se udomačilo to, ali je jako udomačeno. Ja sam danas nekoliko puta to čuo i zato me je potaklo to. I nisam želio propustiti da to ne kažem. Zašto je kršćanima teško reći kada me je Bog našao? Kada me je Bog susreo? Kada sam doživio obraćenje? Kada sam doživio spasenje? Hvala onda ide Bogu, ne ide meni. Ali vidite kako naše ja se prikrada iz prikrajka i nismo ni svjesni kako nas koristi za sebe. Tko hoće biti moj učenik, neka se odriče sebe. Bog me je spasio. Bog me je našao, nisam ja našao njega. Nemojmo se čuditi, učenici su imali taj problem. Kaže Sveto pismo, i Isus otiđe da nađe Filipa, a Filip kaže Natanelu, mi smo našli Gospodina. Mi smo našli Gospodina. A prije toga stoji zapisano, Isus otiđe i nađe Filipa. Vidite kako smo mi brzi da naše ja. I dopustite mi zaključiti s time, nadam se da sam bar temelj postavio. Postoji još mnogo toga što sam želio reći, ali vrijeme nam izmeće. Možda nekom drugom prilikom. Petar je bio siguran u sebe. Siguran. Što kažete vi ili za koga me vi držite, pita Isus. Prvo je pitao što drugi misle. Ali Isusa nije zanimalo što drugi misle. On kaže, što vi mislite tko sam ja? Ili za koga me držite, kaže neki prijevod. I Petar onako kao i stopa. Ti si Krist, Božji sin. Isus kaže, tijelo i krv ti to nisu kazali, nego Otac moj koji je na nebesima. Malo ga je spustio dalje. I onda Isus počne govoriti o svojoj smrti, o tome kako će biti predan u ruke ljudima, sve. I prema vjerovanjima nekih komentatora, da najvjerojatnije da otprilike nekih 3 do 6 dana Isus je stalno to ponavljao svojim učenicima. I polako je Petru dosadilo da Isus stalno priča o tome. I onda ga povuče za rukav malo u stranu, nije htio ga baš osramotiti pred svima tamo prisutnima. Povuče ga za rukav malo u stranu i kaže, čekaj, pa o čemu ti pričaš? Pa to ne može biti od tebe. Pa ne može se to s tobom dogoditi. Pa ti si učitelj, ti si Mesija. Pa ja sam izjavio da si ti Krist, da si Mesija. Kako sad to može biti s tobom? A Krist pogleda u Petru i onda krene se prema drugim učenicima i kaže, idi od mene, Sotan. Pazite. U samo nekoliko trenutaka, u par dana, kakva promjena u životu Petra se događa? Krist, Mesija, Spasitelj, Izbavitelj. Kada ga Otac nebeski koristi za sebe i taj isti učenik par dana kasnije dopušta da ga đavo upotrebi i da Isusa odvraća od onoga što mu je bilo određeno.
Ali onda Isus kaže još nešto. Kaže, ne samo da se to neće dogoditi sa mnom, nego svi ćete se vi razbježati. I ponovo Petar, glasnogovornik onog vremena. Jezik brži od pameti često puta, što ga je koštalo. Jako puno i danas mnoge kršćane košta. Ako svi se odreknu, ako te svi ostave, ja ne. I ne samo to, nego s tobom i u grob. Je li tako rekao? A Isus ga pogleda, ja bi čak možda imao taj dojam da ga onako sažaljivo, možda čak suznih očiju pogledao i rekao je, Petre, daj da ti nešto kažem. Ne samo da ćeš pobjeći, ne samo da nećeš imati snage ići sa mnom, nego ćeš me, prije nego što Pijetao zapjeva, 3 puta ćeš me se odreći. Ne. Nikako. Petar to nije mogao prihvatiti. I onda da skratim. Pored vatre grije se uz poznanstvo jednoga od učenika kojemu se ime ne spominje, jer on piše o tome i ne želi svoje ime spominjati, ali najvjerojatnije da je bio Ivan ili Jovan. Ušao je unutra u dvor Pilatov, uvukao se, sjeo pored vatre, grije svoje ruke, hladna noć. Možda i drhti malo i gleda što se događa. Da li zainteresirano ili ne, ne znam. Ali gleda što se događa. I onda jedan glas kao malj prodire do njegovih ušiju. Jesi li ti jedan od njegovih? Ne! Namjerno sam to uradio, jer vjerujem da je tako i bilo. Jer možete zamisliti što strah može prouzročiti u čovjeku. Kad vas neko uplaši, kako se ponašate? To je bilo s Petrom. Jesi li ti jedan od njihovih? Ne, nisam. I on dalje nastavlja, grije se. I dolazi ponovo glas koji on čuje. Jesi i ti si jedan od njegovih? Ne, nisam, ne poznajem ga. Ne znam tko je on. I onda dolazi 3. puta. I Petar se zaklinje da nema nikakve veze s njim. Jer pazite, ta riječ odreći se u izvornom znači dati do znanja da nemamo nikakve veze s onim o čemu je riječ. I on kaže, ja nemam nikakve veze s njim. Tko? Onaj koji je rekao da će s njim i u grob. Onaj tko je rekao, ja sve za tebe. Svi mogu, ali ja. Jel vidite do kuda nas naše ja dovodi? Ako se svi odreku Krista, ali i ja. Nedavno sam o tome govorio u Vinkovcima i onda jedna osoba mi je postavila pitanje. Rekao sam o tome, pokušajte zamisliti da sada na ulazu u dvorište crkve u Vinkovcima da stoji nekoliko policajaca sa automatima i pištoljima i kažu, tko god pokuša ući kroz ovu kapiju unutra bit će ubijen. I onda sam rekao, sada dobro razmislite i dajte sebi odgovor što biste uradili u tom trenutku. Da li biste se okrenuli naljevo krug i vratili se kući? Ili bi, znajući da idete u sigurnu smrt, krenuli na kapiju i krenuli u crkvu unutra? O tome sam govorio. I onda mi je osoba postavila pitanje ovako. Što bi uradio? Ako bi znao da u tvome životu postoji neki grijeh koji nije izmiren s Bogom. Nije ta stvar raščišćena. Da li bi se okrenuo i otišao da stvar izmiriš sa Bogom?
ili bi nastavio koracima da uđeš u crkvu unutra? Ja sam na to odgovorio, nastavio bi unutra u crkvu. Znate zašto? Ako se okrenem i odem, ja ne samo što imam grijeh u svome životu, nego sam se i odrekao Krista. Na grijeh sam još dodao. I onda sam rekao, uradio bi sljedeće. Kada bi vidio da stoje na kapiji policajci koji će me ubiti ako pokušam ući u crkvu, ja bi uzeo par sekundi vremena i iskreno iz dubine srca zavapio Bogu da mi oprosti ono što nije u redu u mome životu s njim. I vjerujem da bi mi on oprostio i onda bi nastavio dalje. I ako trebam završiti svojim životom, znam da bi bio s njim. Smije li naše ja imati pravo u našem životu? Ne smije. Dragi kršćani, na kraju želim vas pozvati za jedno. Prepustit ću braći dalje, ali želim vas pozvati samo na jedno. I govorit ću u množini, neću u jednini. Da li smo spremni danas da kažemo, Bože, daj mi snage da se odrečem svoga ja. Ništa više. Ako to imamo snage, mi smo napravili najveću stvar u svome kršćanskom životu. Jel vjerujete to? Najveću stvar. Ne postoji grijeh koga se lakše riješiti nego li svoga ja. Amen.